Dame i gospodo, zadovoljstvo mi je izvijestiti vas da su 34 saborska zastupnika potpisala inicijativu da Hrvatski sabor raspravi te opozove ministra Zdravka Marića. Za hrvatske građane je lijepa vijest da su ovu inicijativu potpisali zastupnici iz različitih ideoloških grupacija jer su se time izdigli iz uskostranačkih okvira te se založili za opće dobro. Jer borba za opće dobro jest borba protiv korupcije. Hrvatska je egzistencijalno ugrožena upravo zbog sveopće korupcije u svim segmentima hrvatskog društva. A korupcija je pak isključivo moguća ukoliko tijela države ne funkcioniraju. Tijela državne vlasti imaju odgovorne aktere koji ih vode, znači poznate su osobe koje blokiraju rad institucija te time omogućavaju korupciju. Jedno od najodgovornijih i najvažnijih ministarstava koje treba skrbiti za financijsku disciplinu te sprječavati korupciju jest upravo Ministarstvo financija. Upravo ovo ministarstvo i najodgovornije za neviđenu korupciju koje za posljedicu ima raseljavanje naših građana te sve veće siromaštvo. Ministar financija svojim ponašanjem dokazuje da služi centrima moći, a ne hrvatskim građanima, te pritom otvoreno pokazuje prijezir prema hrvatskoj javnosti. Kad se otkrilo da se Zdravko Marić vozao na jahti s poduzetnikom Blažom Pavičićem, te kad je ponovno lagao hrvatsku javnost da taj poduzetnik nema poslove s hrvatskom državom, premijer Plenković, umjesto da ga razriješi, izjavio je da je za njega ta afera okončana. Upravo je u toj Plenkovićevoj rečenici sukus svih hrvatskih problema, a on se zove suspenzija zakona, blokada institucija, te prijezir i obespravljivanje hrvatskih građana. Jer na temelju kojega zakona premijer ili bilo koji drugi političar ili dužnosnik nekoga može ekskulpirati od odgovornosti te ga bez utvrđivanja činjenica od strane nadležnih institucija proglasiti nevinim. Upravo iz razloga što kod nas moćnici određuju što je zakonito, a što ne, relevantne međunarodne institucije svrstale su nas na zadnje mjesto po pitanju pravosuđa, da imamo najgore pravosuđe u EU i da smo nesigurna investicijska destinacija. Ta činjenica je pak uzrok lošeg stanja u gospodarstvu, što posljedično potiče siromaštvo i opću društvenu depresiju. Da Hrvatska ima pravosuđe kao Austrija, onda bi državno odvjetništvo na temelju dosadašnjih poznatih dokaza protiv ministra Marića već otvorilo istragu zbog osnovane sumnje na korupciju. Ali s obzirom na to da Plenković protuustavno i protuzakonito kontrolira DORH, postavlja se naravno pitanje na koji način i kojim metodama, ministri i drugi dužnosnici mogu neometano kršiti zakone i otuđivati imovinu hrvatskih građana. Jer Austrijsko državno odvjetništvo može izvršiti premetačinu u kancelarovom uredu i time dokazati da vladavina prava ne poznaje nedodirljive, bez obzira na to koju društvenu ulogu oni igrali. A Plenković je, sjetimo se, prije 4 godine priveo državnog odvjetnika Cvitana na konferenciju za medije, kao nekog pučkoškolca, i demonstrirao da su zakoni u Hrvatskoj suspendirani. Rezultat toga privođenja glavnog državnog odvjetnika bio je da je tadašnji zastupnik Saucha, protiv kojeg se vodio kazneni postupak, počeo glasovati za Plenkovićevu vladu. I upravo je tim glasom Tomislava Sauche Zdravko Marić prije 4 godine ostao ministar. Ovo opisano stanje, dame i gospodo, jest glavni uzročnik svekolike društvene nepravde i siromaštva naših građana. Svaki zastupnik u Saboru morat će kod ovog pitanja dati odgovor hrvatskoj javnosti podržava li korupciju i daljnje uništavanje Hrvatske ili će na ovome pitanju stati na stranu hrvatskih građana, na stranu hrvatskog zakona i reda te jednakosti svih građana pred zakonom. Ova inicijativa mora biti prekretnica u hrvatskom političkom životu. Mi smo dužni primjenjivati europske standarde političke odgovornosti. Afere se ne smiju skrivati, već se moraju rasvijetliti, a počinitelji moraju biti kažnjeni. Hrvatski građani imaju pravo živjeti u uređenoj državi s funkcionalnom vladavinom prava u kojoj se rad i iskrenost nagrađuju, a nerad i laž kažnjavaju. Hrvati nisu građani drugog reda u Europi i to odnarođena vladajuća struktura mora znati. Na kraju napominjem da sam od pokretanja ove inicijative do danas dobila dodatne dokaze o neobičnom poslovanju poduzetničke obitelji Pavičić, ali i dodatne dokaze o utjecaju ministra Marića na državne službe koje su pod njegovom ingerencijom kako bi se obitelji Pavičić pogodovalo. Naravno, sve to ću iznijeti u raspravi u Hrvatskom saboru.